Pozdrav svima, dobrodošli u Amiramis kuhinju. Moje ime je Amila, a u današnjem video receptu pokazat ću vam kako da spremite ovu preukusnu plazma sladoled tortu. Ukoliko vas zanima, ostanite sa mnom do kraja i pogledajte. Vjerujte mi na riječ da se nećete pokajati. Pa krenimo sa pripremom. I odmah na samom početku videa umutit ću 3 jaja sa 150 g šećera dok se šećer ne istopi. Zatim ću smjesu od jaja i šećera prebaciti u jednu šerpicu. Potom ću staviti na špored i kuhati 5 minuta na laganoj vatri. Ja sam kuhala na 3 od 6. Naravno, ovako povremeno promiješajte. I pazite da vam to ne bi zagorelo zato što su jaja u pitanju. A jako je lagano, zaista. I jako brzo se sprema. Nakon što se sve skuhalo, sada dodajem 150 g čokolade za kuhanje i zatim ću dodati 150 g maslaca. Sve ću promiješati, naravno isključila sam već špored. I nakon što sve promiješate i sjedinete, ovo je potrebno ostaviti da se prohladi, to jest da se ohladi oko 1 sat vremena. Ja sam iskrena da budem hladila u zamrzivaču jer nisam mogla da čekam oko pola sata, super. I brzo je se ohladilo. A dok čekam da se pil ohladi, u 450 g keksa dodat ću 100 g istopljenog margarina ili maslaca i 200 ml soka od naranđa koje sam iscijedila i zatim ću sve promiješati. Ovdje, i znate, uvijek da vam kažem istinu, meni je se ova korica onako malo rasipala. Ukoliko vidite da nije ovaj keks dovoljno, kako da kažem, vlažan, uvijek dodajte još malo soka ili dodajte margarina. Znači, u tome ne možete pretjerati, to vam ja garantujem. Eto, moja djeca Bajgi tako kao voli da se to mrvi i zbog toga sam ih poslušala. A inače, ja iskreno ne volim, pa, ali eto, nekad moramo i djeci da ugodimo. Tako da, ukoliko ne volite kao i ja ne volite da vam se ta dole korica mrvi, uvijek slobodno dodajte malo više soka od naranđe ili margarina. Nakon što ste sve sastojke sjedinili, sada u okrugli kalup, 22 cm, pretresite keks. I dobro poravnajte i utapkajte čašu. Nakon što pripremite koru, ostavite ju u frižider da odstoji 10 minuta. A ovdje ću umutiti 300 ml vrhnja za šlag. Zatim ću dodati ohlađeni fil koji smo pripremili.
i potom ću sve sjediniti. Ukoliko volite orahe, bademe, lješnjake, uvijek možete dodati u ovu smjesu. Ja nisam ništa dodavala, ali vi ukoliko volite, vi možete dodati. Nakon što sve sjedinite, ovo je potrebno premazati preko pripremljene keks kore. Torta je sama od sebe dekorativna kada se sječe. Potrebno ju je samo dobro ohladiti i zaista će biti jako dekorativna. Zbog toga vodite računa da je lijepo ovaj fil poravnate i da vam ne bude, što bi rekli, kriv. Nakon što sam nanijela crni fil, umutila sam još 300 ml vrhnja za šlag i nanijeću preko crnog fila. Ukoliko ne volite vrhnje i ne možete da ga jedete, uvijek možete koristiti šlag onaj iz kesice koji se priprema sa vodom ili jednostavno neku šlag kremu. To ću ostaviti vama na mašti. Nakon što nanesete bijeli dio, ovo je potrebno ostaviti 1 sat u zamrzivaču da se dobro ohladi. Zatim samo poslužite i uživajte u ukusu prelijepe torte. A ukoliko vam se svidio video, ostavite like, komentarišite i nemojte zaboraviti da se prijavite na moj YouTube kanal Emiram iz kuhinja. A do sljedećeg videa, puno pozdrava iz Emiram iz kuhinje. Ćao!